Put oslobođenja, put povjerenja. Američki predsjednik Donald Trump uveo je tarife na uvoz čelika, uprkos protivljenjima i upozorenjima da će taj potez izazvati globalni trgovinski rat. Meksiko i Kanada će privremeno biti izuzeti dok traju pregovori o regionalnom trgovinskom sporazumu. Kompanija ArcelorMittal među vodećim je proizvođačima čelika u svijetu, a fabrika u Zenici najveći je proizvođač u našem regionu. U Zenici još nemaju odgovor na pitanje hoće li se uvođenje tarifa odraziti na poslovanje, no ističu kako je tržište čelika i onako zasićeno, te da treba omogućiti jednake tržišne uslove za sve proizvođače. Globalno gledano, posljednjih godina industriju čelika karakterizira jedna velika predimenzioniranost kapaciteta, zatim nepravedna trgovina i vrlo visoka razina uvoza. Znači, mi cijenimo napore vlada zemalja koje pokušavaju to da riješe da bi se stvorili uvjeti jednaki za sve. Znači, u suštini se radi o tome da treba riješiti problem prekomjernih kapaciteta, jako visoke razine prekomjernih kapaciteta koji još uvijek postoje. To je posebno važno kada se ima u vidu priroda globalne trgovine čelika. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.